Pulskoj komunalnoj palači predstavnici grada Pule i organizatora najavili su prvo izdanje memorialnog malonogometnog turnira Dane Moravac u čast i znak sjećanja na prerano preminulog poznatog igrača Pulske Istre, Uljanika, Medulina i Fažanske mladosti, koji nas je napustio u svibnju 2020. godine. Prema riječima predstavnika organizatora malonogometne ekipe Domino Mailing, ideja za pokretanje memorijala postoje već neko vrijeme, ali se nije mogla realizirati zbog pandemije. Na turniru će nastupiti 12 vrlo jakih i kvalitetnih ekipa. Veliki interes i mogu stvarno najaviti da će se pizzerija Jupiter Klinci, koji su jedna jako odlična i organizirana ekipa, pojaviti na ljetnim turnirama, što se inače ne pojavljuje, jer oni imaju dosta obaveza. Doći će tu Harlem iz Labina, Plavi put iz Pazina, Šijana Juniorsi i naravno jedni od favorita, koji ako ne mi, Domino Mali. Turnir starta od 18 sati, a završnica u subotu je od 17, tad su na rasporedu četvrtfinalni dvoboj. Pokojni Dane Moravac igro je i mali nogomet i bio jednako uspješan kao i onom na velikom travnjaku. Linija 4A je ekipa za koju je on igrao davnih dana, prije 20 i više godina, osvajali su ulicu, bili su i oni također vrlo popularni i jaki, tako da će se održati revelna utakmica s početkom u 9 sati, točni 21, između veterana Ližnjana i veterana linije 4A. Nakon revijalne utakmice koja se igra u subotu, slijede utakmice za treće mjesto i finale. Svojim nastupom atmosferu na turniru podići će plesni studio Cool Step te navijači ekipe Domino Mailing i Dio Demona s pjesmom i bakljadom. Sljedeći put svoga oca danas su u malom nogometu vrlo uspješni Danetovi sinovi Dejan i Daniel. Ove godine smo odradili jednu vrhunsku sezonu u Futsal Puli. Godinu dana smo stvarno radili naporno, odricali se dosta toga. Došlo je to taj play-off, završnica Hrvatske, gdje smo nesretni i nespretni izgubili u tom finalu. Ali pohvalio bih sve svoje dečke od uprave, od trenera, od vodstva, svega. Stvarno jedna vrhunska, jedna lijepa uspomena za mene stvarno. Potporu turniru koji ima bogat nagradni fond dao je i grad Pula. Nagradni fond iznosi 20.000 kuna, od kojih 10.000 kuna ide za prvo mjesto. Kad sam evo čitala o samom turniru, vidjela sam da su nam organizatori pripremili još mnogo bogatih nagrada. Dakle, od ovog što vidite, prvo mjesto osvaja najbolja ekipa i ovaj trofej. Ja bih vas ovim putem pozvala da dođete u četvrtak na igralište na Vidikovac, da nam se pridružite, da svi zajedno navijamo za naše dečke i da se lijepo zabavimo. Turnir započinje u četvrtak s početkom u 18 sati na novom igralištu iza bivšeg marketa na Vidikovcu.